Ja vas pozdravljam u ime braniteljske zadruge Dubrava, svoje osobno ime i prenosim pozdrave načelnika općine Dubrava. On se ispričava što sad trenutno ne može biti s nama, on će se biti nešto kasnije. Također bih vam prenosio pozdrave gradonačelnika grada Vukovara. Ovu koloniju smo zamislili tako da ćemo sva djela koja vi danas uspješno ćete napraviti pokloniti gradu Vukovaru za obnovu Vukovarskog vodotornja. Oni su mislili danas da će biti s nama, međutim imali nekakve obaveze, pozdravljaju vas, zahvaljuju vam se, ispričavaju se. Posebno je pozdravio predstavnicu ministarstva, ministra branitelja, Ličnu Kalajsa, ona je s nama pa će ona otvoriti ovu koloniju. S nama su unuci našeg književnika gospodina Ježića, pa njih možemo pozdraviti. Po njemu je naša kolonija dobila, likovna kolonija dobila ime. Da vas ja više ne gnjavim, ja bih zaželio ugodan boravak ovdje, da vas muze poslušaju, da se uspješno družimo, da nam ne pobegnete što ranije i zamolio bih predstavnicu ministarstva branitelja da otvori. Poštovani hrvatski branitelji, dame i gospodo, čast mi je što vas mogu pozdraviti u ime ministra branitelja, gospodina Tome Medveda, ali također u ime svih djelatnika ministarstva branitelja. Eto, htjela bih reći da upravo susreti i inicijative kao što je ova su svakako hvalevrijedan primjer i pokazatelj na koji način hrvatski branitelji mogu sudjelovati u izgradnji još ljepše Hrvatske, ali svakako i primjer pozitivnog utjecaja koji branitelji imaju na naše društvo i danas, znači u razliku mjera. Također, znači u ime ministarstva svakako pohvaljujemo i odluku organizatora braniteljske zadruge Dubrava i gospodina Milenkovića da radovi koji nastanu, znači danas ovdje, budu donirani gradu Vukovaru u svrhu obnove Vukovarskog vodotornja koji je svakako jedan od najznačajnijih simbola hrvatskog zajedništva. Nakon druženja ovdje na koloniji vjerujem da ćete osim lijepih uspomena svakako ostaviti i neizbrisiv trag u projektu u kojem je svakome od nas čas sudjelovati. Eto, bit ću kratka i za kraj svakako vam želim ugodno druženje danas, a s obzirom na ovako lijepu atmosferu, okruženje, mislim da vam neće nedostajati nadahnuća. To je to. Hvala svima još jednom, sad možemo doći tamo po materijale i dobrim prijateljem, koji svi su dobri, ali ima opet da su Vukovara pa smo nekad davali, no što te bih put. Sa ovim navigatorom. Aha, da, da. Kad ulaziš u Koprivnicu, ti od Đurđa se ideš. Koji sam pitala gdje? Prije Koprivnice ti je. Da je to tog bilo. Da, i posjećivalo se, makar se pešice išlo. To za strpljive, kako se da. Ne slika to ona tu sad samo. Da, ne, ja znam Juru papagaja. Da tu dole malo. Hoćem boksati.
za robice. Novki dojde, vaš dojde. Dojde je čer iz Artom i znovka mi dojde. No, znovka, da čer ne znam koliko pogleda. Pa bi to oni mogli, da razmišli. Neka se oni tu spotregnani, aj se oni, ja ne znam, da bi ste u to ulaziti. Eto ja. Galebima na moru, na postama suze čekaju. Galebima na moru, prije jutra para galebima. Vizitaju i mrišu, a galebi čekaju.
to je baš gdje tamo nas provodi, sve baš tamo ne znam kad došlo. Da Bog me ti ne bude žal, te v noći zvoni, po pevke te svetla, ja ti se snova kunem, zatajim. To da su se dobro zapremili, kao da više u glavu, ali tako što on bio nekaj čisto drugo. Čazmo na imanje obitelji Sala i to je sve po slikom. I objavimo na Facebooku i veli evo kao tisuće svječica. Blještavilo sjaje, saonice, djed mraz. Najlepše. Mi smo slobodni svaka rećemo, samo dok nas neko ne prisluškiva. Ovi kaj slika i ti dosadni, on nas ne... Su dobre ove za rakije pađe. Ranko, su dobre za rakije pađe. Oni dobro, ja bih vam se zahvalio na vašem dolasku, odazivu na lijepim radovima. Podijelit ću vam zahvalnice samo iz jednog razloga što se gospodinu koji snima žuri, pa me zamolio da malo ubrzamo. To ne znači da vi morate otići, kava se kuha. Prekuli smo i muzičare, malo bude ljuti sad na nas, jer se moraju dobiti. Pjesma i ples do zore. Hvala vam lijepo i nadamo se da smo bili dobri domaćini. Jasno. Hvala ti. Bravo, bravo.